Ne znamo im niti ime, nek izgrli sve jetime. Ne znamo im niti ime. Assalamu alaikum, dragi gledaoci. Dobrodošli u novu epizodu serijala i dobro činite. Tokom mjeseca Ramazana, sponzor našeg serijala, Udruženje Izvor dobročinstva, realizovalo je projekat podjeli ramazanskih paketa i iftara za naše ugrožene građane, a na kraju je sve krunisano podjelom bajramskih paketića za mališane u Domu za djecu bez roditeljskog staranja Bjelave. Pogledajmo prilog. Allaha milostivog samilosnog, danas početka mjeseca Ramazana, mjeseca posta, nalazimo se u shopping centru, skladištu Kovo Komerc, gdje pripremamo i sortiramo ramazanske pakete za projekat podjele ramazanskih paketa iftara 2024. godine. Ovaj projekat sprovodi Udruženje Izvor dobročinstva u koordinaciji i sponzorstvu sa Leđne Balkan, Ihja Turas Islami iz prijateljske države Kuvajt. Danas sa pripremom mi ćemo širiti i dijeliti pakete čitavom Bosnom i Hercegovinom i podijelit ćemo za oko 300 paketa za 300 porodica koji su u potrebi. Ovom prilikom želim da se zahvalim najprije našim sponzorima kao i Udruženju Izvor dobročinstva na ovim hajrli projektima. Doveći gospodaru za svaki hajri bereket u mjesecu Ramazanu i mimo i u drugim mjesecima također. Svaku dobro. Nalazimo se u Drežnici, najvećoj mostarskoj mjesnoj zajednici, 30 km sjeverozapadno od grada Mostara. Inače, ovo je mjesto najnaseljeniji kanjon u Evropi. Živi ovdje oko 2000 stanovnika. Danas ćemo u saradnji sa našom partnerskom organizacijom Izvor dobročinstva, koja je i donator naš, izvršiti podjelu ramazanskih paketa na području Drežnice porodicama slabijeg materijalnog stanja. Iskoristit ću ovu priliku da se iskreno zahvalim Udruženju Izvor dobročinstva, koje ne samo tokom Ramazana, nego i tokom godine sa Merhametom Mostar ima kvalitetnu saradnju i jedan je od naših najvažnijih donatora. Hvala Bogu, hvala na donacijama, hvala, hvala vama na što ste nam našli vremena. Hvala najpre Bogu. Tako je. Pa onda i vama, i vama što ste se vi zamutili toliko vas radi mene. A...
Veliko zadovoljstvo i čast nam je što smo danas ugostili predstavnike ispred udruženja Izvor dobročinstva, koji su željeli povodom Bajrama upriličiti posebno iznenađenje za našu djecu bajramskim paketićima. Djeca Dječjeg doma Bjelave se zahvaljuju svima koji su učestvovali u ovoj akciji, i u ime djece i uposlenika. Zahvaljujemo se i nadamo se nastavku budućoj saradnji. Dobrodošli nazad u studio. Vrijeme je za novu priču, pa hajde zajedno da poslušamo šta su nam pripremili Nedim i naši mali heroji. Selam aleikum, draga djeco. Vrijeme nam je za još jednu priču koja nosi naziv Sve ima svoj red. Svi su ne samo školski i razredni drugovi, nego i komšije. Mnogo vremena su provodili napolju u igrama i sportovima, nadmetali se u umijeću i izdržljivosti. Ta druženja su bila toliko očekivana sa radošću, da bi ponekad negodovali zbog količine zadaće koja imala pravo prvenstva u nizanju obaveza. Nikad ne bi izlazili prije no što završe školske zadatke, a jedva su čekali. Zapamtili su onu lekciju koju im je dao njihov stari komšija, dedo. A ime mu je bilo Ibrahim, ali svi su ga zvali dedo, ne samo djeca, već i njihovi roditelji. Njegova djeca su davno odrasla, te zajedno sa svojom djecom, dedinim rođenim unucima, otišli u drugu državu da rade i školuju se. Bio je sam. Često bi tako malo prošetao da ublaži samoću, te bi došao do drugara i malo sa njima progovorio i našalio se. Iz jednog od tih razgovora potekla je i lekcija zbog koje su svi promijenili svoj odnos prema školskim obavezama. Posebno se volio obratiti svom imenjaku Ibrahimu, koji je bio jetim. Otac mu je poginuo u prometnoj nesreći i rastao je samo uz majku, kao da je imao potrebu provjeriti kako se osjeća, treba li mu šta, ili da ga malo nasavjetuje. Govorio je da je i on rastao bez oca i da se sjeća svih ljudi koji su mu poklonili pažnju i savjet. Savjet iskrenog insana, vrijedniji od zlata, znao je pravdati svoje zadržavanje kraj njih. Jeste li to vi svi uradili zadaće, mašala vrijedne li omladine? Pa kad prije sve stigoste? Ha, ha, dedo, kakva zadaća. Dosta nam je što smo cijelo jutro bili u škole. Poslije učenja je red za zabavu. Poslije ćemo rješavati domaće zadatke. Ima vremena. E, znači, vi ste kao onaj tovar koji je rekao poslije ću, pa nikad stigo nije. Šta pričaš, dedo, kakav tovar? Smijala su se djeca misleći da dedo zbija s njima šalu. E, nije smiješno. Sada ću vam ispričati. Tovar vam je, djeco, naziv kojim Dalmatinci nazivaju magarca. Znate, Dalmacija, dio u državi naših komšija kraj mora. Eh, njima je magarac bio prijeko potreban za obavljanje svih poslova oko maslinjaka i vinograda. On im je bio sve za što ljudi danas koriste strojeve. Kršno je tlo tamo, kamenito, brdovito, a upravo njime bješe opasano sa svih strana ono malo zemlje crvenice, te je zbog toga i to bilo gotovo nepristupačno. Magarci su prenosili alat, vodu za radnike, hranu, gnojivo, vodu za zalijevanje bilja, posuđe za pripremu jela, drva pogodna za potpalu vatre nad kojom bi krčkao kotlić, neku čebat za zaklon, ako bi iznenada zapadala kiša ili zapuhao jak vjetar, vreće i užad za zaštitu rastinja. Tako, vidite, djeco,
Svaki kraj ima svoje posebnosti i svaki narod svoje običaje koje su razvili živeći jedni sa drugima u samo njima poznatim okolnostima. Priroda je čudo. Kad je upoznaš, sprijateljiš se s njom. A ako si joj neprijatelj, znaj da će ti uzvratiti štetom za tebe. I životinje to znaju, a i one su dio prirode. Šta ono bi sa magarcem? Natovarili njega uobičajenim tovarom potrebnim za rad u maslinjacima i krenuli. A on ugledao drugog magarca kako se niz kosinu spušta prema obali i sve poskakuje od radosti što je završio sa dostavom tovara. I on bi volio biti bez tog teškog bremena na leđima i odmoriti uz druge jednake sebi. Umjesto u brdo, usporio je idući za domaćinima, te skrenu u pravcu doline i sa sobom odnese sav tovar. Malo je nikao, malo se propinjao, malo utrkivao i bio najbrži unatoč teretu. Baš je bio sretan. Kad udari kiša iz vedra neba. I što bi rekli, zapuha maestral, tako vam je to u primorju. I maltene zamete trag bilo kakvoj igri magaraca. Sjeti se radnika koji ga čekaju i brže bolje unatoč teškim uslovima potrča prema brdu. Kad tamo, radnici se skupili jedni uz druge i pokušavaju se zaštititi. Masline koje nisu stigli u mreže na tlu uhvatiti, jer im ih nije donio, rasule se i izudarale o kamenje. Zbog konopaca koje nije donio, povadalo se nepovezano trsje, pokidali grozdovi, potonuli u lokve vode koja se od kišnice sakupila među kamenjem i jednom riječu sve propalo. Od berbe neće biti ništa. Šta će sada radnici prodavati? Od čega djeci zdrave sokove cijediti? Šta će bez maslina koje su im osnova ishrane i trgovine i proizvodnje ulja? A šta će sad i on? Jer bez svega toga ni on im ne treba. Eto, sada će imati beskrajno vrijeme za opuštanje sa drugim magarcima, no oni će većinu vremena biti zauzeti sa svojim domaćinima. Šta će jesti? Ne može sa njima, kao što ni ne radi poput njih. Zar je baš morao dati prednost onome što je manje važno, pa sad nema ni jedno, ni drugo? Okrenuo se dedo odjednom te otišao, kao što je i došao. Udaljavajući se doviknuo im je: ja sam odrastao kao jetim. Babo mi je mlad umro. Ali sam upamtio ovu priču koju sam i vama sada ispričao. Uvijek mi je koristilo što sam je se sjećao i na vrijeme sve svoje obaveze izvršavao. Eto, djeco, još jedna priča. A sada vam postavim koje pitanje da vidimo kako ste je pratili. Lamija, šta je naš dedo često znao govoriti? Naš dedo je često govorio da je savjet iskrenog čovjeka bolji od zla. Tako je. Šta se desilo sa magarcem u priči, ili kako naš dedo kaže, sa tovarom? Magarac iz priče skrenuo s puta i počeo sigrati i cijeli rad ljudi propao. Zbog toga, tako je. Zaigralo se. I to nas dovodi do zaključka, Azra. Šta smo naučili iz ove priče? Iz ove priče smo naučili da svoje obaveze trebamo izvršavati na vrijeme i da trebamo dati prednost važnim stvarima u odnosu na manje važne. Tako je, djeco. Jako dobro, jako dobro. To bi bilo sve za ovaj put. Vidimo se opet, draga dječica. Danas razgovaramo o još jednoj važnoj temi koja oblikuje razvoj djece, a to je uloga interakcije sa vršnjacima u razvijanju socijalnih vještina. Pritom ćemo se posebno osvrnuti na djecu koja se suočavaju sa nedostatkom roditeljske figure i kako ta situacija može oblikovati njihovu sposobnost u uspostavljanju međuljudskih odnosa. Kao psiholog često sam svjedok da nedostatak roditeljske figure može postaviti jedan izazov pred djecu.
Odnosi sa tim vršnjacima igraju ključnu ulogu u njihovom razvoju, posebno u formiranju tih socijalnih vještina koje su neophodne za jedan uspješan život njih kao djece, ali u izgradnji budućnosti kao odraslih osoba. Za djecu bez roditeljske figure ovi odnosi mogu imati još jedan veći značaj. Prvo, važno je napomenuti i shvatiti da svako dijete treba taj osjećaj pripadnosti i podrške. Vršnjaci često pružaju tu podršku i osjećaj zajedništva koji može biti ključan u procesu suočavanja sa izazovima koji donosi nedostatak roditeljske figure. Osim toga, kroz interakciju sa vršnjacima djeca uče o međuljudskom poštovanju, empatiji i rješavanju nekih međuljudskih sukoba, što su vrlo važne socijalne vještine. Međutim, važno je napomenuti da neka djeca mogu imati te poteškoće pri uspostavljanju odnosa sa vršnjacima zbog nekog nedostatka samopouzdanja ili loše slike o sebi ili jednostavno strah od odbacivanja. U tim situacijama podrška od strane roditelja ili osoba koje rade u školi ili u vrtiću, vrlo je važno da preuzmemo tu ulogu, da olakšamo proces, taj proces djetetu da lakše pristupi društvu kojem želi. Ključno je također razumjeti da kvalitetni odnosi sa vršnjacima ne zamjenjuju tu roditeljsku i porodičnu ulogu, ali mogu pružiti tu dodatnu podršku i osjećaj pripadnosti koji su neophodni za jedan zdrav emocionalni i socijalni razvoj djeteta. Roditelji i skrbnici također imaju važnu ulogu u podržavanju djece u izgradnji odnosa sa vršnjacima, osiguravanje tih prilika za druženje, poticanje djece da budu otvorena i prijateljska, te pružanje podrške u tom rješavanju svojih izazova samo su od nekih načina da roditelji mogu im pomoći u ovom procesu. Također, prepoznavanje dobrog društva za dijete je ključno za njihov emocionalni, socijalni i mentalni razvoj. Kada razmišljamo o tome šta to čini dobro društvo, postoji nekoliko aspekata na koje trebamo obratiti pažnju. Dobro društvo bi trebalo pružiti pozitivnu podršku i poticajno okruženje, što znači da su prijatelji vašeg djeteta trebaju osjećati sretno i zadovoljno i opušteno u njihovom društvu. Uzajamno poštovanje je također ključno. Prijatelji vašeg djeteta trebali bi imati to uzajamno poštovanje jedni prema drugima, slušati se i pokazivati razumijevanje. Druženje sa prijateljima koje potiču jedne zdrave aktivnosti i interese također može biti korisno za vaše dijete. Aktivnosti poput sporta, umjetnosti ili čak volontiranje može pomoći u izgradnji tih pozitivnih i sigurnih veza. Dobar društveni krug potiče i rješavanje sukoba na jedan konstruktivan način. Djeca u zdravom društvu uče kako komunicirati svoje osjećaje, razumjeti perspektive drugih i tražiti rješenja koja su prihvatljiva za sve. Također je važno da prijatelji i društvo vašeg djeteta potiče jedan osobni rast i razvoj podržavajući njegove interese, ambicije i ciljeve. Dijeljenje sličnih vrijednosti poput poštovanja prema drugima, iskrenosti i empatije igra tu ključnu ulogu u formiranju dobrog društvenog kruga. Kao roditelji važno je da budemo aktivni i svjesni u životu vašeg djeteta, uključujući njegove društvene mreže i društvene mreže i društvene veze, otvoreni razgovori, podrška i pružanje nekih pozitivnih smjernica može pomoći vašem djetetu da izgradi zdrave i pozitivne odnose sa vršnjacima. Također moramo biti svjesni i ove druge strane da dijete može zapasti u jedan loši krug društva.
ali nam trebamo to gledati sa jedne pozitivnije strane, jer dijete će vidjeti i drugu stranu, vidjet će da smo mi ljudi različiti, vidjet će različite perspektive, ali trebamo na jedan suptilan način prići djetetu bez ikakvog osuđivanja i iskreno i otvoreno razgovarati o svim stanjima, o svim mislima i emocijama koje prolaze djeti dok su u tom društvu, i da vidimo šta oni misle o tome i načina koje žele da vide zajedno sebe u budućnosti sa tim društvom. Ako također mi trebamo imati taj model ponašanja da djeca vide sa kakvim osobama se mi družimo, da bi oni poslije sutra dan mogli da imaju takve iste ciljeve za svoje društvo. Ukoliko mi ne možemo da se izborimo s tim kao roditelji, da im, ako vidimo da je to sve više i više društvo našeg djeteta, slobodno možemo kontaktirati stručnu osobu ili školu kako bi sugerisali na loše i negativno društvo našeg djeteta. Također kroz nagradu i pohvalu možemo pozitivno utjecati na dijete. Djeca dobivaju taj poticaj za nastavak pozitivnih promjena u društvenim vezama, nastavak redovite komunikacije sa djetetom o njegovim društvenim vezama, ključan je kako bi se osiguralo da dijete osjeća tu podršku i razumijevanje u ovom jednom vrlo osjetljivom procesu. Strpljenje i kontinuirana podrška roditelja ključni su za uspješno usmjeravanje djeteta prema jednim zdravim društvenim interakcijama i vezama. U konačnici važno imati na umu da svako dijete zaslužuje priliku za razvoj socijalnih vještina i formiranje zdravih odnosa sa vršnjacima, bez obzira na svoju porodičnu situaciju. Kroz podršku, razumijevanje i prilikama za interakciju možemo stvoriti okruženje u kojem svako dijete može cvjetati i razvijati se. Neka nam svima bude cilj stvaranje okruženja u kojima ćemo se svi osjećati slobodno i prihvaćeno. Djeca jetimi odrastaju bez zagrljaja svojih roditelja i predstavljaju jednu delikatnu kategoriju našeg stanovništva. Pomoć šire zajednice ovoj djeci je prijeko potrebna da izrastu u čestite i korisne članove našeg društva. Uzimajući u obzir silna poskupljenja, odlučili smo da animiramo naše stanovništvo da zajedno pomognemo ovoj djeci i olakšamo im njihove školske i svakodnevne aktivnosti. Povodom toga pokrećemo akciju za pomoć jetimima Bosne i Hercegovine. Učestvovati možete na nekoliko načina: pozivom na jedinstveni broj telefona 090 292 048 donirate 3 konvertibilne marke za ovu akciju. Drugi način je direktna uplata na račun udruženja Izvor dobročinstva, svrha pomoć jetimima Bosne i Hercegovine. Za više informacija obratite se upitom na Facebook stranicu udruženja ili na broj telefona 061 854 222. Uključite se u akciju da zajedno pomognemo jetime Bosne i Hercegovine. Malo po malo i dođu smo do kraja četvrte sezone serijala o dobročinstvu i našim malim herojima. Nadamo se da ste uživali gledajući raznovrsne priče i priloge koje smo vam pripremili. Vjerujem da je mnogi od vas ovaj serijal podstakao na činjenje dobra, a najveće dobro je usrećiti drugoga. Na kraju iskoristit ćemo priliku da se zahvalimo svima onima koji velikodušno pomažu jetime i one koji su u potrebi. Vaša djela su zaista plemenita. Posebno se zahvaljujemo donatorima iz Kuvajta koji već dugi niz godina pomažu jetime širom Bosne i Hercegovine. To bi bilo sve od nas. Budite nam dobrog zdravlja i lijepog raspoloženja. Kada se nađete u nedoumici, sjetite se našeg mota. Činite dobro kad god za to imate priliku. Esselamu alejkum.
sve je time, ne znamo im niti ime.